na području Splitsko-dalmatinske županije. Prezentirali smo također i građanima, zahvaljujući vama gospodo iz medija, na koji jednostavan način, svega jednim klikom, mogu izvršiti svoje prijave kako za ovaj javni poziv, tako i sve naredne javne pozive. No, fokusirajući se na ovaj javni poziv, dakle, on je otvoren jučer, traje mjesec dana, od 17.6. do 17.7. mogu se prijaviti sve fizičke osobe s područja Splitsko-dalmatinske županije koji imaju na svojim privatnim objektima legalne dokumente legalizaciji samog objekta. Financijska sredstva u proračunu smo osigurali 320.000 eura. Za ta financijska sredstva je moguće prijaviti fotonaponsku elektranu do snage 5 kW, gdje će sufinancirati se sa 1000 eura, do 8 kW sa 1500 eura, do 10 kW sa 2000 eura. Sa 2500 eura financiramo dizalice topline, isto tako i treća mjera ili treći projekt je sufinanciranje lokalnim zajednicama za izradu projektnih dokumentacija u cilju energetske neovisnosti ili energetske uštede kroz javnu rasvjetu do 4700 eura. Građanima poručujem, iz tih područja ovo ne isključuje prijavu i na naš javni poziv. Svima je više manje poznato da i Vlada Republike Hrvatske potiče i ekološku energiju, zelenu energiju, učinkovitost, energetsku neovisnost i ona ima svoje mjere. Naše mjere ne isključuju prijave ni na vladine mjere. Što u konačnici kada sumirate trošak ugradnje jedne fotonaponske elektrane na obiteljskoj kući, gotovo pa bez vlastitih sredstava možete instalirati fotonaponsku elektranu na vlastitu kuću. Kažem ponovno, to se uklapa u naš plan djelovanja Splitsko-dalmatinske županije i naš pogled na energetsku neovisnost naše županije, jer smo kroz potpore građanima A, kroz građenje vlastitih elektrana na vlastitim objektima B i kroz omogućavanje kroz prostorno-plansku dokumentaciju građenje velikih objekata koji su od državnog značenja, postigli to da djelujemo u korak s ovim vremenom i da smo u okviru agende, a to je energetska neovisnost Republike Hrvatske, podredno i naše županije.